Nije bilo toliko problema, ali uvjeti su takvi kakvi jesu. Imali smo dobru pomoć svih čimbenika sustava domovinske sigurnosti. Tu su znači vatrogasci, Hrvatska gorska služba spašavanja, Ministarstvo unutrašnjih poslova uz nas koji su sudjelovali u svemu tome i civilna zaštita koja je bila. Evo. Nećemo kratko, nećemo dugo. Marine? Zrakoplova, kao što vam je poznato, koji se desio prije dva dana. Ono što je najbitnije, to je da su nam piloti živi. Da su medicinski zbrinuti i tretman medicinski je nad njima proveden. Bitno je napomenuti da su u traganju i spašavanju sudjelovali svi čimbenici sustava domovinske sigurnosti. I njima se treba zahvaliti. Uz Hrvatsku vojsku tu su bili civilna zaštita, vatrogasci, Hrvatska gorska služba spašavanja i dobili smo potporu lokalne zajednice ovdje u selu Voćina. Oni su danas prikupljeni, evo, i pri kraju smo utovara, ostalo je nešto sitnih dijelova koje ćemo tijekom dana potovariti ovaj kamion što vidite ovdje ispred nas i krenuti na mjesto smještaja tih dijelova u Zagreb. Jučer su županijski državni odvjetnik županijskog državnog odvjetnika u suradnju s našom krim policijom i našim istražiteljima zrakoplovne nesreće proveli očevid, tako da dijelovi mogu ići i još dodatni očevid ako budu trebali bit će proveden na mjesto smještaja ovih dijelova zrakoplova koji je pao ovdje od nas. Hvala vama.